Danas u Europskom parlamentu raspravljamo o smjernicama Europske komisije o inkluzivnom govoru. Dakle, to je ono, ako niste čuli, komisija kaže da ne bi više smjeli spominjati riječ Božić, ne bi smjeli više počinjati govore sa dame i gospodo, jer tako preferiramo samo ta dva roda, a diskriminiramo možda neke druge rodove. Pa onda ne bi smjeli pokazivati slike na kojoj su samo bijelci, jer to nije dovoljno inkluzivno, ili ako koriste nekakve primjere ne bi smjeli reći Ivan i Ana, nego recimo Ivan i Malika i tako dalje. Dakle, cilj prema Europskoj komisiji bi trebala biti inkluzivnost, odnosno hrvatski uključivost, znači da smo mi spremni prihvatiti druge ljude, drugačijih kultura i normalno surađivati s njima. Kad govorimo o uključivosti, rekao bih da postoje dva pristupa. Jedan je onaj koji ja zagovaram, a to je da mi imamo svoj identitet, ali normalno kao dionici pluralnog društva prihvaćamo druge i drugačije i njihov identitet. Drugi je ovaj pristup koji zagovara Europska komisija, u kojoj bismo mi trebali u stvari izbrisati svoj identitet i postati nekakva amorfna masa da bismo mogli prema Europskoj komisiji bolje uključivo djelovati. Znači, eto, igrom slučaja bi se trebalo brisati sve kršćansko, znači kršćanski blagdani, kršćanski izrazi, simboli, kršćanska antropologija i uopće bilo kakav spomen kršćanstva u javnom prostoru. Sad se postavlja jedno legitimno pitanje. Je li brisanje kršćanstva sredstvo da bi se postigao taj cilj uključivosti, ili je uključivost sredstvo da bi se postigao krajni cilj, a to je brisanje kršćanstva? Ja mislim ovo drugo. Znamo da je kontrola jezika samo uvod u kontrolu umova, pa je izvjesno da određeni politički krugovi žele preko leđa kršćanske Europske unije u stvari zatrti svaki spomen kršćanstva u svijesti ljudi. To u stvari čini politička ljevica koja prezire korijene civilizacije iz koje je iznikla i u kojoj egzistira. Iako oni kažu da njihovi korijeni nisu u kršćanstvu nego u prosvjetiteljstvu, pri čemu prosvjetiteljstvo prezentiraju isključivo kao odmak od kršćanstva, što je samo djelomično točno. Pri tome ističu neke ključne vrijednosti prosvjetiteljstva kao što su sloboda ili odmak od dogme ili ravnopravnost. No, gdje je nastalo prosvjetiteljstvo? Je li možda nastalo na Dalekom istoku gdje postoje kaste koje izlaze iz njihove kulture, iz njihove religije? Ne, nije, nego je nastalo u Europi, na kršćanskom kontinentu, jer kršćanstvo uči da smo mi svi djeca Božja, da Bog nas sve jednako voli, da smo svi braća i sestre. Dakle, ravnopravnost je u srži kršćanstva. Ili je ova ideja slobode možda proistakla iz islamske zemlje, iz islamske kulture, je li tamo nastalo prosvjetiteljstvo? Ne, nastalo je u Europi, zato jer je Europa kršćanski kontinent i u korijenu naše religije od prve stranice Biblije ističe se slobodna volja. A i kad smo kod slobode, kako se ljevica danas drži slobode, jer ultimativna ideja prosvjetiteljstva je recimo bila sloboda govora. A danas koliko ljevica drži do slobode govora vidjeli smo u nekoliko mojih prijašnjih videa. Ili pak kad govorimo o odmaku od dogme. Da, ljevica se odmaknula od kršćanske dogme, ali je uzela neke druge dogme. Recimo jučer smo raspravljali o Istanbulskoj konvenciji i bez obzira što ta Istanbulska konvencija ni u jednoj zemlji koja ju je ratificirala nije smanjila nasilje nad ženama, danas to u Europskom parlamentu gotovo da ne smijete reći, jer jednostavno Istanbulska konvencija je dogma, ona je svetija od Biblije. Dakle, zaista se čini kao da je stvaranje amorfne mase, odnosno brisanje kršćanstva, cilj. Naravno, kad nestane jedan identitet, jedna kultura, onda nastaje jedna rupa u kojoj prirodno ulazi neki drugi identitet, odnosno narod koji ima jasno izražen identitet. Povijest je pokazala da amorfna masa ne opstaje. To se danas događa sa migrantima u Europi. To je jednostavno prirodna posljedica gubitka kršćanskog identiteta, kršćanske kulture, jer Europljanima se ne da ulaziti u brak, ne da im se rađati djeca i onda
nedostaje nam radne snage i onda dolazi radna snaga, dolaze migranti. Naravno, ljevica podržava migracije. Pitate se zašto? Mislite zato što suosjeća sa jadnim ljudima? Pa ne znam baš. Da je tako, onda bi se protivili ilegalnim migracijama, jer kroz te ilegalne migracije strašno stradavaju ljudi i ne bi napadali hrvatsku policiju koja radi odličan posao u obrani naših granica. Ne želim nikoga etiketirati, pa tako niti migrante, no činjenica je da su migranti prosječno nižeg imovinskog i obrazovnog statusa, da velik broj njih prima socijalnu pomoć, a da je to i razlog zbog kojeg velik broj njih i želi doći u Europu. I onda se pitate za koga će oni glasati? Pa za ljevicu. Zašto? Zato jer će im oni dati taj novac. A imamo li mi u Europi dosta novaca da primimo sve migrante, oko 500 milijuna koliko ih navodno danas želi doći u Europu? To nije njihova briga i ko će zaraditi te novce, to neka se brine netko drugi. I kad je socijaldemokracija bilježila već velik pad u Europi jer SDP nije bila jedina socijalistička stranka koja se raspadala, sad ljevica ponovno bilježi rast i to kroz one crvene i još crvenije koji se zovu zeleni. Dakle, ljevica profitira na glasovima migranata i to na glasovima migranata koji u svojim matičnim državama glasuju za radikalne islamističke stranke i koji se nikad neće integrirati u Europu. Zapravo je pitanje da i žele, mogu li se integrirati u nešto što u stvari ne postoji jer je kršćanska kultura i identitet toliko izbljedili. Dakle, oni u stvari glasuju za ljevicu iz pragmatičnih razloga, jer ljevica miče taj kršćanski identitet, stvara tu rupu u kojoj migranti lakše ostvaruju svoje financijske i kulturološke interese. A u svemu tome je zajednički nazivnik brisanje kršćanskog identiteta. No, moramo imati na umu da Kristovu crkvu i sve ovozemaljske plodove te crkve nikad neće vrata paklena nadvladati, a sigurno ne birokratski aparat jedne labave supranacionalne države poput Europske unije. I zato vam svima, kako bi Amerikanci rekli, watch my lips, želim sretan Božić. Da, želim vam sretan Božić, ne želim vam sretne blagdane, ne želim vam sretne zimske praznike, nego vam želim sretan Božić. I vama koji vjerujete da je Božić mali Bog koji je došao među nas da nas otkupi, i vama koji to slavite više iz kulturoloških razloga, ali svi slavimo Božić i zato svima želim sretan Božić.